Ebu Hureyre radijallahu anhu je rekao: neki ljudi su upitali Allahova poslanika, da li ćemo vidjeti na sudnjem danu našeg gospodara? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada upitao: da li se gurate ili sporite kada gledate sunce, kada je nebo vedro? Tako ćete vidjeti Allaha na sudnjem danu. Allah će na sudnjem danu sakupiti ljude i reći: ko bude obožavao nekog drugog mimo Allaha, neka ga sada slijedi. Pa će ko bude obožavao sunce, slijediti ga. Ko bude obožavao mjesec, slijedit će ga. Ko bude obožavao šejtana, slijedit će ga. Nakon toga će na pozornici ostati samo ovaj ummet u kojem će biti i licemjeri. Tada će im doći Allah subhanehu ve teala, ali u liku koji ne poznaju. Reći će im: ja sam vaš gospodar. Odgovorit će: utječemo se Allahu od tebe. Mi ćemo ostati na ovom mjestu sve dok ne dođe naš gospodar. Kada on dođe, mi ćemo ga prepoznati. Poslije toga će im Allah doći u liku koji poznaju, pa će im reći: ja sam vaš gospodar. Reći će: ti si naš gospodar. I slijedit će ga. Tada će se postaviti sirat čuprija iznad džehennema. Ja i moj umet ćemo biti prvi koji će je preći. Tada niko ništa neće govoriti osim poslanika. Njihova dova će tog dana biti: Bože, spasi, spasi. U džehennemu su željezne kuke kao veliko trnje drveta zvanog Sadan. Jeste li vidjeli drvo Sadan? Jesmo, Allahov poslaniče. Odgovorili su. Rekao je: te kuke su kao trnje Sadanovo, ali njihovu veličinu ne zna niko osim Allah. Povlačit će ljude prema njihovim djelima. Od njih će biti vjernik, kojeg će njegova djela zaštititi, a i oni koji će kaznu okusiti, pa se spasiti. Kada Allah završi obračun s ljudima i htjedne da svojom milošću izvede iz vatre koga želi, tada će narediti melekima da izvedu iz vatre svakog ko nije činio širk i kome želi da se smiluje. One koji su izgovorili la ilahe illallah, meleki će prepoznati u vatri. Prepoznaće ih po tragovima sećde, jer će vatra sagorjeti sve osim tragova sećde. Izaći će iz vatre spaljeni i izgoreni. Na njih će se tada posuti voda života, pa će im izrasti tijela kao što sjemenka klija iz nanosa bujice. Nakon toga će Allah konačno završiti obračun s ljudima. Ostaće jedan čovjek okrenut svojim licem prema vatri. To će biti posljednji dženetlija, posljednji koji će ući u džennet. On će reći: gospodaru, udalji moje lice od vatre, jer me je uistinu njen vjetar zatrovao, urezilio i upropastio, a njen plamen, sagorijevanje i vrućina su me spalili. Zatim će moliti Allaha koliko to Allah htjedne. Nakon toga će uzvišeni Allah subhanehu ve teala reći: ako udovoljim tvojoj molbi, hoćeš li obećati da nećeš tražiti ništa drugo? Tada će čovjek reći: obećavam da neću tražiti ništa drugo. Allah će tada ispuniti svoje ugovore i obećanja koliko htjedne i udaljit će mu lice od vatre. Kada se čovjek nakon toga okrene džennetu i ugleda ga, zašutjet će koliko to Allah htjedne, a zatim će reći: gospodaru, približi me do dženetskih vrata. Allah će ga tada upitati: zar ti nisam dao sve što si tražio? I zar mi nisi obećao da nećeš ništa više tražiti od onoga što sam ti dao? Jadan li si, čovječe, koliko si samo vjeroloman? Čovjek će reći: gospodaru, pa će se umiljavati Allahu sve dok mu Allah ne rekne: obećavaš li mi, ako ti to dadnem, da više ništa nećeš tražiti? Reći će: neću, tako mi tvoje veličanstvenosti. Allah će i tada udovoljiti njegovoj molbi i dovešće ga do džennetskih vrata. Kada dođe do džennetskih vrata, otvorit će mu se džennet,
pa će vidjeti njegove ljepote i uživanja. Tada će zašutjeti koliko Allah htjedne, a zatim će reći: Gospodaru, uvedi me u džennet. Allah će mu tada reći: Zar se nisi obavezao i dao obećanje da nećeš ništa više tražiti nakon onoga što sam ti dao? Jadan li si, čovječe, koliko si samo vjeroloman? Čovjek će tada reći: Gospodaru, ne učini da budem najnesretniji čovjek. Neprestano će moliti Allaha sve dok mu se Allah ne nasmije. Kada mu se Allah nasmije, reći će: Uđi u džennet. Kada uđe u džennet, Allah će mu reći: Poželi šta želiš. Tražit će od Allaha i izražavat će svoje želje tako da će ga Allah podsjećati na određene blagodati. Kada prestanu njegove želje, Allah će mu reći: Sve što si poželio imat ćeš i još toliko. Ata bin Jezid kaže: Ebu Sejd el-Hudri je sjedio ne reagujući na hadis koji je prenio Ebu Hurejre. Kada je Ebu Hurejre citirao da je uzvišeni Allah subhanehu ve ta'ala rekao spomenutom čovjeku u hadisu i još toliko, Ebu Sejd je rekao: I još toliko 10 puta, Ebu Hurejre. Ebu Hurejre je rekao: Ja sam zapamtio samo imat ćeš to ili i još toliko. Ebu Sejd je rekao: Svjedočim da sam zapamtio od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem njegov govor: Imat ćeš to i još 10 puta toliko. Ebu Hurejre je rekao: To će biti posljednji čovjek koji će ući u džennet.